Iako su službeno u raskidu braka, Dubrovački demokratski sabor i Hrvatska demokratska zajednica još uvijek imaju kontakte na nekim razinama. Jedna od tih razina je i nadzorni odbor Zračne luke Dubrovnik. Tako je, Vilma Kosović iz DDS-a, međutim, iznimno je važno napomenuti da se radi o predsjednici Skupštine Dubrovačko-neretvanske županije, koja je odlukom HDZ-ove većine predsjednica Skupštine Dubrovačko-neretvanske županije i ne bi bilo normalno, bez obzira što smo razvrgli koaliciju na području grada Dubrovnika, da smo mi razriješili gospođu Vilmu Kosović. Spomenuta predsjednica Županijske skupštine nije novo lice u ovom nadzornom odboru. Ona je već prethodno bila imenovana. Da smo i mi na novo imenovali kao neki novi faktor, to bi bilo malo iznenađenje i malo čudno. Međutim, ona je tu već poziciju držala i tako da nije postao niti jedan opravdani razlog da bi razriješili gospođu Vilmu Kosović, ponavljam, jer se radi o predsjednici Skupštine Dubrovačko-neretvanske županije. Logično je sljedeće pitanje, što je s razvodom braka na gradskoj razini? Razvod je gotov, mi smo se razveli za do kraja ovih izbora, odnosno budućih izbora. Sigurno neće biti koalicije između Hrvatske demokratske zajednice i Dubrovačkog demokratskog sabora. Vrata možda i jesu zatvorena, no izgleda da nisu zaključana. Spremni smo naravno surađivati, kao što i to i sada radimo u gradskom vijeću, međutim suradnje u toj razini koalicijske suradnje nema i ovo imenovanje, odnosno potvrda mandata gospođe Vilme Kosović, ničim nije bilo kakva koalicija, nego poštivanje Dubrovačko-neretvanske županije i njene funkcije koje obavlja u Dubrovačko-neretvanskoj županiji. Sa razine gradskog vijeća postavlja se pitanje kako će Dustra, koja je dio ove gradske vlasti, ali i prošle administracije koje je na čelu bio Andro Vlahušić, glasati kada dođe pitanje revizije gradskih poduzeća. Dnevnom redu 22.4. odnose se na izvješće za poslovanje gradskih firmi, uključujući vodovodni sanitar, za razdoblje 2017. godine. A na tog poziva jasno stoji da je završena revizija, prvi dio revizije u vodovodu, te da je zainteresirani vijećnici mogu prouči materijale u službi gradskog vijeća, se radi o 4 debele cije. A onda, kad pripremimo točku dnevnog reda, na jednom sljedećih sjednica će biti primanje na znanje izvješća vodovoda o obavljenoj reviziji, o kojoj će tada moći diskutirati vijećnici pred dubrovačkom javnosti. Prema tome, sada nema, kako će to glasati o izvješćima, treba vidjeti se na gradskom vijeću, ali moram i sasvim da mi imamo izvjesno dobru suradnju sa Dustrovom i nema nikakvih razloga da zajednički ne glasamo kao i do sada. Ipak vrijedi napomenuti kako Dubrovačka stranka nije imala direktore u poduzećima na koje se revizija odnosi.